A jedan od siromašnijih gradova u Hrvatskoj, Sisak, pribjegao je kritičnom rješenju. Tamošnja vlast velik dio gradskih nekretnina založila je kod banke kako bi osigurala gradnju školske sportske dvorane koju bi onda trebala iznajmljivati sljedećih 26 godina. Grad u kojem nezaposlenost raste, a neizvjesnost oko nastavka rada željezare prijeti socijalnom eksplozijom, banci je kao zalog dao čak i oko 70 stanova koje koriste siromašni građani. Sisak je banci dao zalog svoje nekretnine vrijedne 100 milijuna kuna. Zgradu županije, urede, društveni dom te 70 stanova koji su dodijeljeni najugroženijima. Zalog je osiguranje da će Sisak doista po dogovoru plaćati najam ove dvorane koju banka gradi svojim novcem. Pa vrlo jasno, što se vama događa ako ne možete banci vraćati kredit? Banka vam sjeda na imovinu i Sisak postaje hipograd. Gradska vlast HDZ-HSP koja je donijela odluku o zalogu nekretnina nije bila dostupna za komentar. Ovdje gdje se danas gradi sporna dvorana, prije se nalazilo odlagalište otpada. Da bi se uopće počelo sa gradnjom, to odlagalište trebalo je sanirati i na to je potrošen veliki novac. Tako da se ukupni troškovi gradnje ove dvorane sada penju na nevjerojatnih pola milijarde kuna. Tu brojku prenosi nam SDP-ova Kristina Baniček koja želi osporiti odluku o zalogu. Građani Siska ne vjeruju u ispravnost davanja javne imovine u zalog. Niš ne vjerujem, ni gradu, ni ništa. Mislim da to prevara sve, to već godinama ta dvorana stoji. Zna se za sportsku dvoranu da iz dana u dan cijena abnormalno raste. Ja mislim da to nije u redu. To nije u redu, što su te socijalne stanove. U ovom prigradskom naselju živi većina od 1200 radnika željezare Sisak. Svi su trenutno bez posla. U zgradu županije i ostale nekretnine, grad je banci u zalog dao i 30 stanova koji se nalaze u ovom sisačkom prigradskom naselju, a koji su inače dodijeljeni socijalno ugroženim obiteljima. Pa ako grad u sljedećih 26 godina ne bude mogao plaćati godišnje rate dvorane, i ti će stanovi postati vlasništvo banke i mogu na bubanj. Kao i ostale nekretnine grada koji je u bivšoj državi bio perjanica industrije, a danas je nažalost na rubu da postane grad nezaposlenih.